Utrka za najmoćniji električni automobil današnjice i službeno je dobila novog sudionika. Kineska kompanija NEXTEV, koja se bavi razvojem raznih novih tehnologija, predstavila je NIO, superautomobil prilično nemaštovite oznake, EP9. Ovo čudo na kotačima s električnim pogonom od 1 MW, odnosno 1360 konjskih snaga i 1480 Nm okretnog momenta, ima nešto slabije performanse od koncepta One našeg mate Rimca. Međutim, Kinezi su brže bolje odradili i testiranja, te postavili nove rekorde za električna vozila na popularnom Nürburgringu, kao i na francuskoj stazi Paul Ricard. Sve to obavili su uoči svjetske premijere, kako bi ovaj superautomobil mogli i službeno predstaviti kao najbrži na svijetu u klasi električnih vozila. Zahvaljujući naprednom baterijskom sklopu, puni se jednako brzo, navodno za samo 45 minuta, a jedno punjenje trebalo bi biti dovoljno za autonomiju od 427 km. Cijena, sedmeroznamenkasta, $1.200.000. Mazda je predstavila novu generaciju modela CX-5, svojeg popularnog SUV-a, koji će se na japanskom tržištu početi prodavati u veljači. Vanjskim izgledom oslanja se na ostale Mazdine modele novije generacije, što je svakako dobra vijest za kupce koji su dobro prihvatili ovaj dizajnerski pravac japanske kompanije. Druga dobra vijest odnosi se na još bogatiju opremu za uživanje u vožnji, poput info zaslona u boji u sklopu instrumentne ploče ili novog 7-inčnog zaslona u središnjoj armaturi, koji je dio poboljšanog Connect infotainment sustava. Kvalitetnija izrada i materijali, veća krutost karoserije, bolja aerodinamika, a samim tim i manja razina buke također su dio popisa poboljšanja u odnosu na prethodnika. Ponuda motora razlikovat će se od tržišta do tržišta, no možemo očekivati poboljšanja po pitanju snage i ekonomičnosti. Kao i do sad, kupcima će biti ponuđen standardni pogon na prednje, kao i pogon na sva 4 kotača. Nakon lansiranja u Japanu, prvi primjerci na ostala tržišta stići će tijekom sljedeće godine. 3 godine nakon početka prodaje, stiglo je vrijeme da Citroen zategne bore na modelu CLZ. Ova cijenom pristupačna, dimenzijama vrlo zahvalna limuzina, dobila je tako osvježenu masku motora s blago redizajniranim prednjim svjetlima, ispod kojih se nalaze maglenke i danas već uglavnom standardna dnevna svjetla. CLZ sada djeluje ozbiljnije i skuplje, a ukupan dojam pojačan je novim 16-inčnim naplacima te novim bojama u ponudi. Buduće vlasnike u kabini će dočekati 7-inčni zaslon kojim se upravlja na dodir, kao i unaprijeđeni infotainment sustav. Ponuda motora trebala bi ostati ista, neće se mijenjati ni mjenjački sklopovi, a prvi primjerci novog CLZ-a naći će se u prodaji vrlo skoro, kad će biti poznate i cijene svake pojedine izvedbe.